Puno mojih prijatelja upisalo arhitekturu ili zato što su im roditelji arhitekti ili su o tome sanjali cijeli svoj život. Ja do upisa na faks nisam gradio kućice na drvetu, poslije sam gradio kućice na drvetu. Dugo sam trenirao ne arhitekturu, planirao sam dobiti sportsku stipendiju. Zapravo, pored zgrade arhitekture sam prolazio svaki dan, jer je bila možda 200 metara udaljena od moje kućice na drvetu. Moja tadašnja cura, koja je, naravno, od uvijek htjela biti arhitektica, malo mi je pokazala kako se ona to točno priprema za prijemni. Na kraju sam se upisao ispred nje na prijemnom, što baš i nije bilo najbolje za našu vezu, ali zato danas znam da se tada dogodio najbolji potez u mojem životu. Odmah na početku druge godine, autizam. Ali što je naš problem? Vukovar, Stubišta, Novi Zagreb. Na faksu nas uglavnom uče katolici. Ja sam pokušao stvoriti jedan društveni problem. Zamislite, srpska i hrvatska djeca... Odabrao sam temu kojom se gotovo nitko nije bavio u struci. Arhitektura. Zamislite školu. Napravili smo zgradu koja je u tlocrtu, težak poremećaj. Pojavio se natječaj za projektiranje kućice na drvetu i odmah sam znao da je to ono što želim projektirati. Tu sam shvatio da biti hrvatski arhitekt znači imati autizam. Ej, Alene, možda je ovo ipak stvarno za tebe. Hvala.